Draga braćo i sestre, svima želim Božji blagoslov i Božji mir. I želim da milost Gospoda našeg Isusa Krista bude sa svima nama. Hvala Bogu za još jedan dan, za još jednu priliku i prednost što možemo uživati u ovom miru koji nam daje i što možemo slobodno otvarati njegovu svetu riječ. Zahvalan sam Bogu za život, zahvalan sam Bogu za zdravlje, braćo i sestre, i zahvalan sam Bogu za svakoga tko voli Boga i tko voli njegovu riječ. Današnja tema je nešto slično od prethodne. Zadnji put smo govorili o Jakovu i Raheli. Također smo tamo spominjali i Rebeku i Izaka nešto kratko, ali danas je evo ta tema koja nosi naslov Rebeka i Izak. Ljubav koja je bila dar od Boga. Pomolimo se našem Ocu nebeskom. Dragi nebeski Oče, hvala ti i slava za svu tvoju ljubav koju imaš prema nama grešnicima. Hvala ti, Oče, za tvoje milosrđe koje ponavljaš svakog jutra. I hvala ti, Oče, što u tvome Sinu imamo oproštenje grijeha. Stoga te molim da nam oprostiš u ime njegovo sve naše grijehe, da nas čuvaš i zaštitiš od svakog zla i vodiš u čistoći i istine, da te služimo duhom istinom. Vodi mene duhom svetim kada budem govorio o ovoj stvari, da ovu stvar dobro razumijemo i da se tvoja istina ukorijeni u naša srca. I ti primi svu hvalu i slavu u ime Isusovo. Amen. Znači, braćo i sestre, tema je o Rebeki i Izaku. Svi ste sigurno čuli priču o Rebeki i Izaku, koja je to zapravo posebna ljubav. Posebna ljubav, to je posebna meni priča. Svaka priča je posebna za sebe, kao između Jakova i Rahele, kao između Rebeke i Izaka, kao između Estere, što je bila postavljena za kraljicu i tako dalje. I jako sam htio da ovom pričam i evo sada je, hvala Bogu, došlo vrijeme da kažemo nešto o tome. Što mislite, braćo i sestre, zašto je Rebeka bila ona prava žena i zašto je Izak bio nepravi? Što mislite? Da li nam Božja riječ daje znakove zašto? Apsolutno da da. Znate, Rebeka, danas se cijeni ljudi u svijetu koji imaju prekrasan fizički izgled. Da li je on bitan? Jeste. Naravno da je bitan i Bog je stvorio fizičku ljepotu. Da donekle barem izgledamo onako slatko, lijepo, zgodno, kako bi se već reklo. Netko je možda lijep kao slika ili lijepa kao slika, netko je ovakav, netko je onakav, ali braćo i sestre, svatko je lijep na svoj način. Svatko je lijep na svoj način. I svatko nađe neki svoj, kako bi se reklo, svoj par. Kao što Adam imao svoj par koji mu je Bog dao. Svatko ima svoju Evu i svatko ima svog Adama. Ali, da li znamo da, iako je ono bitno, ali da li znate da postoji nešto još bitnije? I to je ono što je Rebeka imala nešto puno više od same ljepote. Ona je imala mnogo vrlina i nju je krasio karakter Isusa Krista. To uvijek posebno želim istaknuti. Kada osoba ima karakter Isusa Krista i kada se njih dvoje zavole, ako čak možda i fizički nešto nisu i kliknuli, da se tako izrazim, s vremenom će se početi sviđati jedno drugome. To je sigurno. To je sigurno. To ne znači da svatko mora biti sa svakim. Normalno, nije svako za svakoga. Ali kada ih veže i povezuje ugaoni kamen, kada ih povezuje kamen Isus Krist, koji je poveznica svega, braćo i sestre. I ako se oni međusobno vole, imaju iste ciljeve. To je onda prava ljubav, jer ih veže Isus Krist. Što se tiče Rebeke, ona je imala puno više od same fizičke ljepote. Ona nije zazirala od toga da priča sa strancem, ali nije bila ni nametljiva. Vidite, znate što je Rebeka jednom prilikom rekla? Pi, gospodaru. Rekla je, pi, gospodaru. Ali nije na sve, kako bi rekao, nije sve na tome završilo. Pogledajmo. Nakon toga je rekla, čitam u Postanku 24.19. Ljevat ću i devama tvojim dok ne prestanu piti. Znači, ponudila se da će učiniti više nego što je bilo za očekivati. I uistinu, ovdje vidimo Kristov karakter na djelu. I u izvještaju se dalje opisuje s kojom je žustrinom to ona radila. Pogledajte, Postanak 24.20.
i brzo izli vrč svoj u pojište, pa ponovno otrča na studenac da zahvati. Tako nahvata svim njegovim devama. Vidite, bila je dosta, Rebeka je bila doista poduzetna i vrijedna. Bila je vrijedna. I njoj su se divili. Saznavši da je djevojka u rodu sa Abrahamom, Eliezer, šta je on napravio? On se poklonio i zahvalio Bogu. Kad je Rebeku upitao mogu li on i njegovi ljudi prenoćiti u domu njezinog oca, ona je odgovorila da mjesta ima i otrčala je kući najaviti te goste. Pogledajte događaj. Postranak 24, 22-28. Kaže ovako. I dogodi se kad su deve prestale piti, da čovjek uze zlatnu grivnu, pola šekela tešku i 2 narukvice za ruke njezine, 10 šekela zlata teške. Te reče, čija si ti kći? Kaži mi, molim te, ima li u kući oca tvojega mjesta za nas da prenoćimo? A ona mu reče, ja sam kći Betuela, sina Milkina, kojega ona rodi Nahoru. Još mu reče, ima u nas i slame i krme u izobilju, a i mjesta za prenoćište. Tada se čovjek pokloni te iskazaše štovanje Gospodu. Pazite, da vide vaša dobra djela i šta da rade? Da slave vašeg Oca nebeskog. Oni su vidjeli dobra djela i šta su napravili? Kad su vidjeli dobra djela kod nje, poklonili se i iskazali štovanje Gospodu. 27. stih kaže, i reče, blagoslovljen Gospod Bog mojega gospodara Abrahama, koji mojemu gospodaru ne uskrati svojega milosrđa i vjernosti svoje. Mene je Gospod doveo putem u dom braće gospodara mojega, a djevojka otrča pa ispripovijedi sve ovo u kući majke svoje. Vidite, nakon što su oni saslušali Eleazara, Rebekin brat Laban i njen otac Batuel zaključili su da je njihov susret Božja volja. Pazite, nisu imali apsolutno ništa protiv da Izaku daju Rebeku. Zato su rekli, uzmi je pa idi neka bude žena sinu tvojega gospodara, kao što kaza Gospod. Šta je Rebeka mislila o svemu tome, braći i sestre? Kad su ju pitali hoće li ići odmah, ona je odgovorila jednom jedinom riječju, hoću. To je rekla. Znači, ona nije morala prihvatiti ovu bračnu ponudu. Nije. I toga je Abraham bio svjestan kad je ovom Eliezeru rekao da će biti oslobođen od svoje zaklete. Ako djevojka ne htjede poći, kaže biblijski tekst. Međutim, Rebeka je također shvatila da iza svega toga stoji Bog. Da je to jedna škrinja ljubavi nebeskog blaga. Stoga je bez oklijevanja ostavila obitelj da bi se udala za čovjeka kojega nikad nije vidjela. Pazite, kojega nikad nije vidjela. Ja sad ne ohrabrujem, kako bi rekao, taj čin da se ljudi ožene nikad se nisu vidjeli. Ne, to su sad neke iznimne situacije bile. Naravno da se treba družiti i vidjeti, tako dalje. Ali pazite, ovdje tekst kaže da se udjela, ali da ga nikad prije nije vidjela. I ta hrabra odluka izvanredan je primjer vjere. I ona je doista bila prava žena za Izaka. Čitam u Postanku 24, 56-60. Kaže ovako. No on im reče, ne zadržavajte me kad je Gospod moj put učinio uspješnim. Pustite me da idem gospodaru svojemu. Tada rekoše, pozovimo djevojku i doznamo iz njezinih usta. Pozvaše dakle Rebeku pa joj rekoše, hoćeš li poći s ovim čovjekom? A ona reče, poći ću. Tako otpraviše sestru svoju Rebeku i dojelju njezinu, te slugu Abrahamova i njegove ljude. I blagosloviše Rebeku i rekoše joj, sestro naša, ti budi mati 1000 milijarda, a potomci tvoji zaposjeli dveri onih koji njih mrze. Braći i sestre, kad je Rebeka ugledala Izaka, ona je velom pokrila svoje lice, znate u znak čega? U znak poštovanja. I Izak je nju uzeo za ženu, te bez sumnje se zaljubio u nju zbog njenih divnih osobina. Evo dokaz. Postanak 24, 62-67. Kaže ovako. A Izak je dolazio s putovanja u Ber Lahairoj. On je naime boravio u južnim krajevima. I izađe Izak u predvečerje na polje razmišljati. I podiže oči svoje da pogleda, kad gle, dolažahu deve. Tada Rebeka podigne oči svoje, pa kad vidi Izaka sijaši iz deve. Jer bijaše rekla, tko je onaj čovjek koji poljem ide nama u susret? Evo ga, prilječe brda. To je to. A sluga reče, to je moj gospodar. Na to nauze koprenu te se pokri. A sluga pripovijedi Izaku sve što je učinio. Tada Izak uvede u šator Sare, majke svoje, i uze Rebeku, te mu ona posta ženom. I izljubi je. Tako se Izak utješio poslije smrti majke svoje. Vidite, braćo moja draga i sestre, kad upoznamo Rebeku, naprosto je se čovjek treba diviti. To je posebno zabilježeno u Božoj riječi, da bi izvukli pouku iz ovoga.
Sve što je zapisano, kaže Božja riječ u mislim 1. Korinčanima, zapisano je za pouku nama. Znate gdje je ležala njezina prava ljepota? Znate gdje? Braćo i sestre, ona se krila u odanosti Bogu i ocjenjivanju njegovog karaktera. I ta ljepota je izlazila sigurno i van. Ali prava ljepota je ona unutra. Tu se krila prava ljepota. Netko kaže još što je lijep, što je lijepo. Braćo i sestre, šta je to? Da, ali da li je on lijep iznutra? Što znači biti lijep? Netko može biti jako lijep, a da nema lijep karakter. Šta je važnije? Ova duhovna komponenta, koja s vremenom će isplivat van i onda će fizički osoba biti ljepša. Da, to je istina. Znači, prava ljepota, gdje je ležala njezina prava ljepota, krila se u odanosti Bogu i ocjenjivanju karaktera njegovog sina. I ta ljepota izlazila van, ali taj ukras je bio unutra. Izreke 31:30. Lažna je dražest i isprazna ljepota, a žena koja se boji Gospoda, ona će biti hvaljena. Pogledajte što kaže. Lažna je dražest i isprazna ljepota. Ljepota fizička je isprazna. Ali da li je ljepota unutrašnja isprazna? Ne. A žena koja se boji Boga, to je taj ukras unutarnji. Ona će biti hvaljena. Drugim riječima, ta ljepota nije isprazna, već trajna. I ona će se ispoljiti van. Da, braćo i sestre, ljepota vanjska je predivna koju je Gospod dao. Ali ona prava ljepota je unutrašnji ukras koji nesumnjivo ispoljava vani. Tjelesna privlačnost, apsolutno da ima svoju ulogu u izboru bračnog druga. I ona je bitna i važna, apsolutno. Svakako da mi uz Božju pomoć trebamo da biramo za sebe bračnog druga. Jer nije svako za svakoga, kao što sam rekao. Dakle, ljepota je Božji dar koji treba biti njegovan i cijenjen. Ali ne treba biti glavni čimbenik u izboru bračnog druga. A to je mnogima glavni čimbenik. Mnogima. Idu ko telaju šarana vrata. Razumijete? Oprostite na izrazu, ali moram se tako izraziti, ne znam drugi izraz koji bi koristio. Mnogi se zaletavaju. Ljepota je Božji dar. Pa Eva je bila lijepa, Adam je bio lijep, Apšolom je bio lijep. Tko još? Ima ljudi i žena koji su bili lijepi, svakako. Ali, braćo i sestre, i ono je Božji dar. Ali, on je unutarnji ukras. Znači, ne treba biti ta vanjska ljepota glavni čimbenik u izboru bračnog partnera. Jer tjelesna ljepota može biti površna. U krajnjoj liniji, svi mi u partneru tražimo najboljeg prijatelja sa kojim ćemo imati spolni odnos, jel tako? Nekoga s kim ti nikad nije teško provoditi vrijeme, s kim se možeš neopisivo radovati svaki dan, s kim dijeliš isti, sličan sustav vrijednosti, s kim ćeš si uvijek biti međusobna podrška. Uvijek, svakog dana. E sad, i onako s vremenom većina nas, ako ne i svi, postanemo, kako da kažem, s vremenom, on možda manje lijepi, u smislu naboramo se malo, starimo, ovo ili ono, sjeda kosa i tako dalje, razumijete? A to je tako kod nas svih ljudi zbog grijeha. Nismo vječno mladi i rumeni. Ali bez obzira na to, mužu će njegova žena i dalje biti savršena, privlačna i savršeno lijepa i najljepša kao kada je na početku rekao da na vjenčanju. Isto tako i muž svoj ženi i svim ženama svijeta on kaže ne, isto kao i ona. Da, nije isto naravno kad netko ima 40, 50, 60 godina nego 20, 25. Ali braćo i sestre, bez obzira na to sve, mužu će njegova žena i dalje biti savršena, privlačna i lijepa. Jer zajedno stare, zajedno. I uvijek su svježi, zato što razvijaju odnos s Gospodom Isusom Kristom. I ono, pazite, veseo duh, kako kaže u izrekama. Sjećate se? Veseo duh ili radosno srce, kaže Biblija u izrekama 17:2. Radosno srce djeluje kao lijek, a slomljen duh suši kosti. Razumijete? To je to. Tako da, iako s vremenom mi možda se naboramo i tako dalje, ali mužu će njegova žena i dalje biti prekrasna. Prekrasna u svakom obliku. Pazite, možda zvuči ekstremno, ali zapitajmo se sljedeća pitanja. Bili i dalje bili s tom osobom da postane invalid o kojem moraš skrbiti? Da li bi i dalje bili s tom osobom da preko noći možda oslijepi? Ili da ogluši? Ako je vaš odgovor da, onda nemate više što dalje tražiti. Ti si pravi muškarac, ti si prava žena milošću Božom. Ako biste i dalje bili s tom osobom, ako preko noći oslijepi, ne da Bože, recimo, pa nećete ostaviti. Razumijete?
tome se radi, braće i sestre. Zapitamo se ta pitanja. Tko o tome razmišlja? Malo njih ovo razumije. Mudri Salomon kaže, po nadahnuću Isusa Krista, u izrekama 31:30, kao što smo rekli, lažne draže si isprazna ljepota, a žena koja se boji Gospoda, ona će biti hvaljena. Sad zapazite ovaj tekst, šta je privlačno? Izreke 19:22, poslušajmo. Što je privlačno u čovjeka jest milosrđe njegovo i bolje siromah od lažljiva čovjeka. Neki prijevod kaže što je poželjno u čovjeka, neki prijevod kaže što je privlačno. A pazite, kaže što je privlačno ili poželjno u čovjeka jest milosrđe njegovo i bolje siromah od lažljiva jezika. Tako da, pozitivne karakterne osobine na kojima se treba temeljiti bračna zajednica još su važnije. Bog je svakome stvorio prirodnu, urođenu privlačnost, braći i sestre. Tome se možemo samo radovati. Što se ona više upoznaje, više se i cijeni. Ali prava ljepota je ljepota karaktera. Tjelesna ljepota je bitna, ali se mijenja brže nego što se obično misli. I što ostaje? Stoga se treba zapitati, mogu li to i toj osobi reći da? Čak i ako ona sutra doživi, recimo, ne daj Bože, prometnu nesreću, te ostatak života provede u invalidskim kolicima. Da li ću i dalje ja toj ženi reći, da ljubavi, volim te svim svojim srcem i tretiram te jednako kao kad si hodala i kad sam ti za oltarom rekao da. Jesmo li spremni na to? Evo, razmislite. Opet ponavljam, možda ste me čuli u nekoj prethodnoj propovjedi kako jedan čovjek razvio se od svoje žene samo zbog toga što mu više nema lijepe noge. Nema mu velike grudi. To je sotonski, to je nevjerovatno kako ljudi razmišljaju. Takvi ljudi nikad nisu sretni. Nikada. Nikada, braćo i sestre. Nikada. Ali kada je čovjek sa osobom ili žena sa čovjekom, posebno muškarac prema ženi kao jači spol, ako doživi recimo neku nezgodu i dalje voli, tretira je kao biljku. Razumijete? Tu leži ljepota muža i žene. Izak nije bio samo čovjek molitven. On je također pokazao svoju ljubav prema svojoj ženi, moleći se za njezine potrebe i želje i Božju volju za njezin život. Izak je imao ispravan odnos s Gospodom. Kao i Rebeka. Razumijete? Izaja 65:24 šta kaže? I dogodit će se prije nego zazovu da ću se ja odazvati. Oni će još govoriti, a ja ću već uslišati. To je bio prvi znak da Bog odobrava njihov brak. To je bio prvi znak. Oboje su služili njemu, oboje su bili istog duha i jako slični u karakteru, a slični se uzajamno cijeni privlače. Imali su svojih mana i nedostataka apsolutno kao svaki čovjek, osim jednoga čovjeka, Krista Isusa. Svatko. Ali oni su se borili, razumijete? Ali zapazite što je još ovdje uzbudljivije. Bog ne samo da je uslišio Izakovu molitvu, da mu podari dijete recimo, nego je dao dvostruki blagoslov, blizance. Ima ljudi koji su bili nerotkinje žene, pa su bili sretni sa svojim mužima. Poslije su dobili dijete, oprostite, molim vas. Znači, Izak nije bio samo čovjek molitve. On je pokazao svoju ljubav prema svojoj ženi, moleći se za Rebekine potrebe i želje i za Božju volju za njezin život i da joj bude zaštita. I Izak je imao izravan odnos s Gospodom, kao i Rebeka, i možemo to reći, jer dok se njezina djeca borila u njoj, ona je stekla od Gospoda i on je odgovorio. Zazovi me i ja ću ti se odazvati i objavit ću ti velike nedokučive stvari koje nisi znao, Jeremija 33:3. Vidite, Rebeka je šta napravila? Rebeka je, braćo i sestre, imala, zapravo je njegovala vlastiti odnos s Gospodom i molila se Gospodu i on je odgovorio. Vidite, sve je Bog čini u pravo vrijeme, ali su morali se naučiti strpljenju. Izak i Rebeka imali su trenutke smijeha i naklonosti jedno s drugim. Vjerujem i privatno kao i u javnosti. Jedino što u javnosti nisu bili intimni kao što to radi preljubnički svijet. Njihovo ponašanje je bilo dostojanstveno, sveto i časno. Oni su bili intimni u njihova 4 zida. A što se tiče Izaka, braći i sestre, što možemo reći o Izaku? Evo, izvucimo pouku. Izak, on je imao osobni odnos s Gospodom. Izak je imao molitveni život. Izak je volio svoju ženu Rebeku. Izak je bio emocionalno povezan sa svojom ženom i privlačio je jako, najviše zbog njegovog kristolikog karaktera. Također, Izak pokazuje da je bio zapravo emocionalno povezan sa svojom ženom tako što mu je dovoljno stalo da moli za nju. Svakog dana. Izak je vjerovao Gospodu u svemu, uzdavao se njegova obećanja. On je volio Boga i bio mu je poslušan, a njegova žena tome svjedočila. Izak je uzdizao svoju Rebeku i nije bio neprikladno familijaran sa ostalim ženskim društvom. Tu moramo posebno da podvučemo nešto. Koliko ima ljudi koji su neprikladno,
koji su neprikladno familijarni sa suprotnim spolom, dozvoljavaju sve i svašta. Toga nema u kršćanina pravog. Ne postoji. Ne postoji. Što možemo reći o Rebeki? Ista stvar. Rebeka je bila milostiva, pokazana na zdencu tamo. Poštovala Izaka, voljela Izaka. Rebeka imala svoj osobni odnos s Bogom. Imala je molitveni život. Vjerovala Izaku. Rebeka je dijelila svoje srce i bila je ranjiva s Izakom. Razumite? Njezini problemi su bili njegovi. Njegovi problemi su bili njezini. Zajedno su sve rješavali. I Rebeka se smijala i pokazivala naklonost prema Izaku i nije bila neprikladno familijarna sa ostalim muškarcima. Oboje su potpuno održavali lik Isusa Krista. Da. Evo, poslušajte ovo nešto iz duha proroštva. Pouka, Story of Redemption, pouka o otkupljenju, kaže ovako. Ovo pitanje nije bilo ostavljeno Izaku da ga on rješava samostalno, bez uplitanja oca. Abraham je još rekao svom sluzi da će Bog poslati svojega anđela pred njim da bi ga poučio u njegovom izboru. I sluga kojemu je bio povjeren zadatak krenuo je na svoj dugi put. Ulazeći u grad gdje je prebivala Abrahamova rodbina, iskreno se pomolio Bogu da ga uputi u izboru žene za Izaka. Zatražio od Boga određeni znak da ne bi pogriješio. Vidite znak. Tada je uočio Rebekinu privlačnost i pristojnost. Vrlo važna karakteristika. Privlačnost i pristojnost. Sve što je zatražio od Boga ukazivalo na to da je Rebeka ona koja je Bogu po volji da bude odabrana za Izakovu ženu. Vidite znakovi koji su oni pratili. Zatim je Rebeka pozvala Abrahamovog slugu u očevu kuću i on je tamo njezinom ocu i bratu prenio odgovor koji je primio od Boga da Rebeka treba postati žena Izaka, sina njegovog gospodara. Kraj citata. I još ovo. Sklapanje braka uglavnom su tada obavljali roditelji, no ipak nije bilo primoravanja da se uzmu oni koji se ne mogu voljeti. Razumijete? To je bilo tada uobičajeno. Kaže dalje, u poruci mladim kršćanima, kaže ovako tekst. Onaj koji se boji Boga ne može bez opasnosti da se sjedini s nekim tko se Boga ne boji. Hoće li dvojice ići zajedno ako se ne sastanu? Sreća i napredak zavise od jedinstva supružnika. Između vjernog i nevjernoga je velika razlika u ukusu, sklonostima i namjerama. Oni služe dva gospodara, između kojih nema sloge. Ma kako bila čista i ispravna načela vjernoga, utjecaj nevjernoga težit će da ga udalji od Boga. Vidite, Izak je, kaže ona dalje, Izak je dobio od Gospoda ogromnu čast time što je bio postavljen nasljednikom obećanja, kroz koja je trebalo da svijet bude blagoslovljen. Kakva misija? To mi trebamo biti. Da svijet bude blagoslovljen gledajući našu ljubav i brak, za koju vrijedi se žrtvovati, braćo i sestre, biti strpljiv koliko god je potrebno, kao Jakob što je bio. Vidite, kad je Krist u centru braka i ljubavi, svijet će uistinu biti blagoslovljen zahvaljujući našem ogledalu. Što mislim pod tim kad kažemo ogledalo? Vidite, Gospod Isus nama održava očevu slavu, očev karakter. Ali s kojim ciljem? Da mi istu tu slavu održavamo drugima. Mi moramo zrcaliti njegovu slavu, njegov karakter. U 2. Korinčima 3.18 kaže: a mi svi koji otkrivena lica slavu Gospodnju kao u zrcalu gledamo, u isti se lik preobražavamo i slave u slavu kao od Gospodnjeg duha. Grčki izraz preveden koji kaže kao ogledalo može se prevesti kao i u ogledalu. Znači, održavati kao u ogledalu ili održavati kao ogledalo. Grčki jezik zapravo dopušta jedno i drugo. A zanimljivo što su novi prijevodi preveli ovaj izraz odrazujemo kao ogledalo. Sad je pitanje, na što je apostol Pavao mislio? Da li je mislio da se odrazujemo kao u ogledalu? Drugim riječima, kao da se nešto odrazuje od nas. Ili je mislio reći da odrazujemo kao ogledalo, da nešto održavamo? Na što je Pavao mislio? Uvjeren sam da je on imao na umu oboje, braćo i sestre. I uvjeren sam da je namjerno upotrebio ovaj izraz jer je želio da mi održavamo Gospodnju slavu koja nas obasjava, njegov karakter, ali s kojim ciljem? Da je održavamo drugima. Vidite, održavati kao u ogledalu, da, ali i održavati kao ogledalo, da bi se održavalo na druge. To je, braćo i sestre, to. Pogledajte ovaj tekst iz duha proroštva. Prava ljubav je sveto i uzvišeno načelo. Ona je daleko više od one druge ljubavi koju izaziva običan nagon i koja odjednom nestaje prilikom prvog većeg iskušenja. Vjernim vršenjem dužnosti u domu mladi se pripremaju da kasnije sami upravljaju svojim domovima. Neka u njemu pokažu samoodricanje, učtivost, dobrotu i kršćansko saučešće. Tako će srce biti ispunjeno toplinom ljubavi i onaj koji izađe iz takvog doma i osnuje svoj dom, znaće kako da usreći onu koju je izabrao za svog životnog druga. Brak umjesto da bude svršetak, bit će početak ljubavi. Kraj citata.
Da li vidite, braćo i sestre? To je bitno. Evo, to je ta neka poruka o Rebeki i Izaku. Ima još se puno za reći, ali evo otprilike to skoro pa pola sata. Znači, zašto je Rebeka bila ona prava? I zašto Izak bio nepravi? Oni su, braćo i sestre, znali kako voljeti Boga. Imali su osoban odnos s Bogom, oboje. Bili su poduzetni, vrijedni, marljivi. Izak je učinio sve da obezbijedi Rebeki. Sve. Milošću Božom. Bog je blagoslovio. Kada se osoba uzda u Boga, braćo i sestre, svakog dana, nema te prepreke koja se ne može prijeći. Nema. Nema, braćo i sestre. Nema šanse. Tako da, to je ono bitno, braćo i sestre, da znamo. I gdje smo rekli da leži prava ljepota? U odnosu s Bogom, koji će se ispoljiti van. Ne može ta osoba. Znači, ne samo da Izak i Rebeka nisu bili ljudi molitve. Oni su pokazali svoju ljubav jedno prema drugome, moleći se za njihove vlastite potrebe i želje i Božju volju za njihov život. Da jednom drugom budu zaštita, posebno Izak Rebeki, naravno. Tako da, oni su imali izravan odnos s Bogom. Vertikala i dijagonala, razumijete? Bog i njih dvoje. Tako da, njegovanje vlastitog odnosa s Bogom i molitve, strpljenje, braćo i sestre, ne možemo fulat. Ne možemo. Nema šanse, to nije u skladu s Božjom riječju. Božja riječ je itekako jasna. Ne možemo protiv Svetog pisma. Bog je rekao, Gospod Isus je rekao, najprije tražite kraljevstvo nebesko, ovo ostalo će vam se nadodat. Tražimo Boga svim svojim srcem svakog dana. Kakve god da su okolnosti, protiv nas možda, kakve god. Braćo i sestre, budite strpljivi sa vašom budućom ženom koju vam je Bog dao. Budite strpljivi. Njegujte je, tretirajte kao kraljicu, kako zaslužuje. Budite strpljivi, jer ljubav je strpljiva, ljubav sve nadvladava, ljubav nikad ne prestaje. Kao što čitamo u 1. Korinčanima 13. poglavlju, sjećate se tog teksta, ljubav je strpljiva, dobrostiva je, ne zavidi, ne hvasta se, ne uzoholjuje se, nije nepristojna, ne traži svoje, nije razdražljiva, ne uzima za zlo. Ne raduje se nepravdi, raduje se istini. Sve pokriva, sve provjerava, sve vjeruje, sve mu se nada, sve podnosi. Ljubav nikad ne prestaje. A da, to je to. Ona će nadvladati sve i ta ljubav pobjeđuje. Jer ostaje vjera, nada i ljubav, to troje, ali od svih je najveća ljubav. To su karakteristike Isusa Krista, braćo i sestre. To mi trebamo njegovati. I kad su njih dvoje imali, pazite, te trenutke radosti, smijeha, naklonosti jedno s drugim. I privatno i javno. I njihova postelja je bila neokaljena i čista. Zato što su voljeli Gospoda. Uživali su ljubav koju im je Bog dao. Prešli su prepreke razne kao Jakov i Rahela. Ljubav koja prelazi mnoge prepreke. Ako smo ozbiljni i ustrajni, koliko god se nalazi u iritirajućim okolnostima i koliko god i što god da viče protiv nas, znajmo da krv Kristova govori i viče u prilog nas i govori: ja, Gospod, požurit ću s time u pravo vrijeme. Ja, Gospod učini velike stvari, stoga smo radosni. Neka vas, dragi Bog, blagoslovi. Naučimo nešto iz ovog primjera. Da budemo postojani ljudi, strpljivi i vjerni Bogu i odani Bogu jedno drugome. Vi vašem partneru ili već budućem partneru koje vam Bog dao. Neka vas Bog blagoslovi. Zapazite, ne postoji prepreka koju Bog ne može da savlada. To jest mi s Bogom, ne postoji. Nemojmo pričati o našim problemima koji su veliki, već recimo problemu koliko je velik naš Bog, koji rješava probleme. Gospod je rješenje svakog problema. Uzdajmo se u njega i hvalimo njegovo sveto ime. Neka vas dobri Bog blagoslovi, draga braćo i sestre. Prava ljubav je jako rijetka na ovom svijetu. I zato mi, kada se spojimo, vi znate, ja sam spomenuo jedanput da to je jedna misija koju također imamo. Da ljudi gledajući takvu vezu, koja je produkt veze između Boga i njih dvoje, da drugi to vide, da se ohrabre. Tko zna šta ljudi prolaze u ovom svijetu? Nesretni brakovi, ovi i oni. I kada ljudi zamijete to, kada vide to, poželjet će to isto. Stoga neka se, braćo i sestre, u nama odvija tako snažno napredovanje u svetosti, u posvećenju i samodricanju. Da ljudi kad vide nas, da požele doći Kristu. Da budemo sve ono što Gospod želi da budemo. Da sve ono što jesmo, naš pogled, naše riječi, naša djela, naše odjevanje, naše sve, da bude takvo,
da u drugim ljudima probudi želju da dođu izvoru života, da dođe Isusu Kristu. I kad vide takav brak, gdje je Krist u centru, braćo i sestre, što će drugi reći? Uistinu, s vama je Bog. Vi ste bili s njim i naučili ste se od njega. Neka vas dobri Bog blagoslovi u tome. I s tom mišlju i u to vašoj odluci. Budimo hrabri i postojni u Kristu. Neka vas on blagoslovi. Amen.